Hvaljeni su si Marija, poštovani gledatelji. 20. listopada 1988. godine u dalekoj Bengaliji, u Indiji, ugasio se život hrvatskog misionara, oca Ante Gabrića. Danas, 30 godina kasnije, još je živo sjećanje na njegov lik, ali i na vrijednosti širenja životne vjere i postajane nade koju je prenosio diljem svijeta. Uz nedjelju kada na poseban način mislimo na misionare, uvijek treću nedjelju u mjesecu listopadu te molimo za uspješnost njihovih misionarskih dijela, donosimo vam priču o misionaru ocu Anti Gabriću. Upravo je on nadahnuće mnogih misionara diljem svijeta. Ostanite s nama. S nama je danas svećenik Isusovac, pater Anton Ulenik. Hvala Isus i Marija, dobrodošli u našu emisiji. Hvala za Isus i zahvaljujem vam što ste me pozvali. Najljepši pozdrav svi vašim gledateljima u Varaždinskoj biskupiji, gdje god se vi čujete i gdje god se vidite. Govorit ćemo danas u ocu Ante Gabriću. Vjerujemo kako biti misionar nije lako, pogotovo u stranoj zemlji, pa na koje on sve prepreke najlazi pa to je prvenstveno to silno siromaštvo i dakle nikakva logistika tamo nije bila dok recimo to je nekakvih šta ja znam od najudaljenijeg sela gdje on bio manje od 100 km 50 60 dok Kalkute, i kad uspoređujemo njegov rad i majke Tereze, to je ogromna razlika baš iz toga jer ona je u jednom velegradu. Dakle, onda kad ona kreće, je to još uvijek glavni grad Indije, najvažniji sa jako puno komunikacija, ok, u nekakvom indijskom okružju, ali opet jednog velegrada dok je ovdje sve, sa svim trebalo počinjati. On kad je došao, tamo je postojala već nekakva prva postaje, tako, ali svakdje gdje je se širio, gdje je dolazio, se je jednostavno susretao sa, sa, tim jako teškim bilo, bilo kakvim pojmom logistike. Onda samo i ti ljudi, on se, on se je obraćao jako puno, dakle, e, pogrešno bi bilo razumijeti da su tamo bili samo hindusi i, i muslimani. E, bilo je tamo dosta protestanata, dakle, već indijaca koji su, budući da je to Englesko, tada područje, E, dakle, nešto od kršćana je bilo. E, nije on do, došao sad da niko nije za Isusa čuo. Čulo se. E, međutim, naravno, e, upravo tim nekakvim svojim stavom i pristupom e, svima e, i ovim dakle, protestantima, kršćanima e, i naravno muslimanima i, e, i hindusima on je onda postajao kao takav prepoznat, a, dakle kao dio njih, a, s tom svojom jednostavnošću negdje. On je imao potrebu a, tamo gdje bi se onda stvorila ta postaja koja bi a, malo po malo postala nekakva župa, graditi te crkve, a, što je isto uvijek jako zanimljivo na način kako on a, nalazi načina kako do, do, ima potrebu čak iz Hrvatske dovući, do da tako kažem, ali nabaviti, ne znam, cement ili ovakve stvari. Poznato je i selo Marijapoli, odnosno Marijino selo, kojemu je on dao ime i mnogo je vremena proveo u njemu. Zašto je to selo njemu bilo tako posebno? Pa, um, dakle, to je nekoliko ima tih uh, mjesta gdje, koje je on ustanovio, gdje je bio župnik onda. Uh, međutim, ovdje je nekako najdublje uh, njemu ostalo i, i, i dakle, to su njegove ove, da tako kažemo zrele i, i pozne godine, uh, gdje je onda konačno i uh, osjećao, kako ovaj veličastnik savjera i svjedoči, on je osjetio neki trenutak, nekako s jedne strane kao dio njega je željelo živjeti još puno više u smislu vidio je toliko toga što još treba napraviti, toliko ljudi, dakle ona njegova energija i želja, ali s druge strane kao da su to bila dva impulsa, s druge strane kao da ipak čuo i nekako se pripremao za taj svoj prelazak za i evo to imamo za svjedočene te, te njegove riječi a, ovaj Fadak Xavier dakle, klauce Xavier a Isus me zove ja ću poći. A, i a, naravno onda a, tu tu se spojila a, na neki način ta njegova ljubav sa Indijom i naravno ljubav sa Hrvatskom, jer znamo na tom grobu koji je tamo je i ta koja je puno puta a, spominjana kad se govori o Coante, o co -anti, ta bočica mora i gruben zemlje a, tamo iz Neretve koji tamo počiva sa njegovim a, smrtnim ostacima. Otac Gabrić je svojim djelovanjem širio vjeru i spomenuli ste da je to bila njegova glavna zadaća. Osnivao je župe, gradio crkve, krstio. No ujedno kao da je tim ljudima vraćao vjeru i nadu u život i bolju budućnost. Odjekuje li ta njegova poruka i danas? Ono što danas odjekuje u svakom slučaju kod ljudi ovdje, Uh, Jest taj jedan uh, jako pozitivan pogled. Dakle, uh, kod njega nemate nikad, što meni osobno malo fali i gdje mi je majka Tereza puno bliža, ovaj dio pitanja koji danas ljude muča, a to je pitanje opće vjere, uh, kako živjeti. Dakle, znamo kod nje imamo ono jednu tamnu noć duše koju ona... Zapravo nije skrivala i danas možemo o tome čitati. Kod njega to nemate. Kod njega imate baš jedan pozitivan, nonstop jedan optimističan e, pristup i ono što čisto ovako psihološki možemo reći e, najbolji način obrane a, i, i kako se suočiti sa problema života je humor, a veliki su zapravo oni ljudi koji, su, koji mogu napraviti humor sa samima sobom njegova vam pisma i sve što je on ostavio to pršti takvim nekim humorom i najčešće tako o sebi pa on o sebi govori kao o neretvanskoj žabi kao bakalaru kog nemaju više ti komarci silni tamo ništa ovaj, bosti ni izbosti dakle to pršti time ja bih rekao dakle jedno s jedne strane to i s druge ono što kod mnogih takvih misionara, ali evo konkretno kod njega, je ta stalnost. Upravo to što sam rekao danas, mi danas, ja ali iz moje svećaničke, a i ove profesionalne psihološke prakse, vidim mi se danas puno lakše nekako suobličimo sa ljudima koji, kao i mi, danas se puno pitaju o svemu tome. Mi smo danas puni pitanja, puni sumnje, puni strahova i nekako to je nama ono. E, ali s druge strane, onda kad imate takvoga koji kao da to ništa ni, bar mi tu ne vidimo, nigdje se ne zaustavi, ne znam, da je se sad nešto duboko pitao ili ne daj Bože ušao u sumnju ili to, taj dio kod njega nema kao jedan svjedočki, upravo u tom našem vremenu koje tako je tako nesigurno i u strahu zapravo otac gabrić je tražio da ljudi mnogo mole za njega posebno ljude iz svoje domovine i to kao da mu je davalo neku sigurnost pa tako postoji jedna priča da se prilikom susreta s jednim od indijskih nadbiskupa kad je nadbiskup bio zgrožen i zabrinut za oca gabrića u kakvim će on uvjetima živjeti otac gabrić je samo mirno odgovorio mnoge su ruke sklopljene za mene i za meni povjerene duše sve će biti dobro no, kako je izgledao njegov molitveni i duhovni život uz to sve što je radio? Da li on uopće imao vremena za to? Pa, mi su imamo nešto što nas je učio naš osnivač Sveti Ignacija. To se zove kontemplativan u akciji, da tako evo, prevedem na hrvatski. Gdje, dakle, je i svaki rad molitva, ali ona mora biti jako, jako uh, usredotočena na, na Krista, na osobu Krista. Ja bih rekao da je otac to najbolje razumio i najbolje uh, činio. No, on u tim svojim pismima uh, opisuje neke svoje trenutke gdje je daleko najpoznatije i na mnogim, uh, ne znam, danas na internetu to će se ovaj, najlakše naći onaj trenutak kada on moli u jednoj kolibici koja je služila za kapelicu. Gdje, naravno, iako se on naziva sam sebe da je suhi bakalar, ali svejedno su ti komarci, pa i ti malarični komarci i tekako nalazili njega i često on opisuje da ga trese malarija. I tada, tako, dok on osjeća da ga trese ta malarija, govori o sebi kao o toj svjetiljci pred kojom moli, u, u tim kolibama tih svojih siromaha. E, negdje to je ono i najdirljivija, ali rekao bih i, i realistična slika njegovog molitvenog života u toj nekoj poznoj uri kada je i obišao ovu i nekog bolesnika i neku staricu. I, dakle, to su uvijek, um, nisu to velike grupe Negdje je nekoliko njih ok, negdje su bili ti katehisti gdje bi bila veća grupa. I kad bi on to on nije, dakle, evo gledao sad je ih je, je, je stotino ili je, je tisućo, taj pojedinac je bio. I kad bi sve njih obišao, onda bi a, davao ono, predavao se, ja bi tako rekao upravo, baš predavao se a negdje Kristu. To vidite da to je jedna vrlo, vrlo jednostavna, ali duboko proživljena duhovnost. Kako je otac Gabriš završio svoj život? Pa evo, već smo malo spomenuli, dakle, da je do, do zadnjega, do te 88. je ova vaša emisija, je prigodom ove 30. godišnjice preminuća, Uh, dakle, već u nekakvim poznijim godinama njemu nije padalo na pamet da sad se negdje skloni. A, dakle, Isovci su tamo u ti bili već jako dobro organizirani u to vrijeme i mogao je u nekom miru proživjeti, eventualno čak se vratiti ovdje, ne znam što. Dakle, imao je on razne mogućnosti, to njemu sigurno ni na kraj pameti ništa nije bilo, nego je do zadnjega još putovao, tražio pomoći, Međutim, naravno, zdravlje je činilo svoje, ali kao što sam rekao, s jedne strane on kao da nije vjerovao, da je mislio da Bog će mi dati još jer ja trebam još činiti, još se davati, ali s druge strane je opet očito i osluškivajući baš molitveno, možemo reći onaj ljudski dio je htio još činiti, tako onaj duhovni je čuo taj negdje poziv. I a, zapravo je dakle taj njegov zadnji kapelan, a, a, želio ga u bolnicu a, a, ovaj odvesti, ali on je preminuo baš još na području i te župe i te današnje biskupije tamo. A, I evo, naravno, po svojoj želji pokopan je tamo. Danas se govori, ima nekakvih ideja je bilo, ne bi se njegovo tijelo prenijelo ovdje, ali... To je bila njegova želja i ja vjerujem da će tako ostati, da će njegovo tijelo tamo počivati, evo uz dio Hrvatske koje je toliko volio. Vi ste donedavno vodili kauzu za njegovo proglašenje Blaženi. Možete nam reći kakva je situacija i možemo li očekivati hoće li do toga uskoro i doći? Pa evo, iz meni znanih i neznanih razloga zapravo je dosta dugo, kada gledamo njegovu popularnost ovdje u Hrvatskoj, trebalo da se uopće ne započne taj proces. Evo, ja sam relativno kratko bio postulator, ali hvala Bogu smo ga započeli, tako da od sada to možemo službeno zvati sluga Boži. E, taj proces je završen u onom dijelu koji je vrlo važan, a to je ispitivanje svjedoka. Dakle, kauza je komplicirana u tom smislu da ok on je ovdje dolazio tu ima živih svjedoka itekako ali rekao bih oni važniji su naravno oni gdje on pro, proživio svoj životni vijek to je u indiji pa se posebno je bio pitanje ispitivanje svjedoka ovdje posebno tamo e onda naravno po, postoji taj medicinski dio odnosno ono što se predlaže kao čudo tih čuda ima Međutim, još se odvaguje što koji kako bi se a, a, uzelo i predstavilo. I onda naravno, evo tu smo sad negdje kad se to sve završi, tada ide na kongregaciju onda onaj slijedi dio rimski, koji još evo onda nije ni započeo. Što lik oca Ante Gabrića znači za vas osobe? Otac ante je bio, s jedne strane veliki isposnik. A, I Nekako bi baš povezao, dakle, evo jednu krizu u kojoj crkva danas prolazi, kada se možemo zagledat, svako vrijeme je bilo iz nečega teško. Nije to bilo, nikom nije bilo lako krenuti. Dakle, svak se morao, kako god kažem da otac Ante negdje nije previše govorio o svojim problemima, nije se toliko osvrtao na nekakve krize koje su i tada bile nakon drugog vatikanskog i, i tako dalje. Dakle, upravo kroz ovaj dio a, prihvaćanja baš evo ovog dijela posta, molitve, askeze, ok, danas govorimo o jednoj od najvećih kriza što, što veće je moglo crkvu pogoditi, ali s druge strane i naših osobnih. Ja osobno poznajem svoje krize, prepostavljam vi, svako od nas ko nas gleda, a će se tu prepoznati. Dakle, ponovo se vratiti baš kroz taj post i molitvu, gledajući takve ljude kao što, koji se sigurno prolazio kroz slične a, a, krize i sigurno nas to nekako onda vraća, nekako nam vraća taj optimizam. A, to bih rekao da ako bi trebao išta izdvojiti od njega šta. meni nešto govori, taj a, duboki optimizam, a, humor, ali koji nije tako odglumljen, izmišljen, kojeg se ne može naučiti koji očito izlazi iz naravno iz njegove osobnosti ali iz duboke vjere koje živi pozdravljam gospodina Miljenka Marinca. Dobrodošli u našu emisiju. Hvala lijepa, hvala na pozivu. Poznato je kako ste vi bili inicijator snimanja filma o ocu Gabriću pod nazivom Tamo gdje je Palmec Vatu. Za vrijeme snimanja filma vi ste obilazili mjesta na kojima je pater Gabrić oboravio. Jeste li ta dva tjedna uspjeli steći dojam kako je indijski narod među kojima je djelovao otac Gabrić gleda na njegov lik i što on točno za njih znači? E, u Kalkuti nas je dočekao e, pater Irudaja ti župnik e, Kalkute, koji je govorio u nekoliko navrata, a i pisao u više navrata. Otac Gabrić je sam gospodin koji se s neba spustio među nas. Gotovo da toj rečenici ne treba ništa više reći. Međutim, kad smo došli u, u krajeve u kojima je otac Gabrić radio, djelovao, pomagao, a možemo kasnije malo i reći kako, na koji način je djelovao, na koje sve načine je djelovao, reći ću vam još jedan, jedan, jednu zanimljivu priču. Župnik Bos je samo rekao okupljenim vjernicima ovo su ljudi koji su došli iz zemlje oca gabrića dakle ne spominje se hrvatska nažalost eto mi smo premaleni i ne poznamo se tamo kad je on kad je župnik rekao da smo mi iz zemlje oca Gabrića, nekolicina ljudi je kleknula rukama su dodirivali naše cipele i te svoje te, te kao naše moći prenosili na sebe mi koji smo došli iz Eto, slovno ću reći, zapadne civilizacije za nas je to bilo, bio zapravo šok, iznenađenje, bilo nam je i neugodno. Međutim, razumjeli smo da je to veliki izraz poštovanja prema otcu Gabriću i naravno da smo ispunjeni velikim ponosom što je takav čovjek predstavljao Hrvatsko u dalekom svijetu. Kako gledate na lik oca Gabrića nakon putovanja u Indiju? Ja vjerujem kako su nove spoznaje promijenile i vaše razmišljanje o njemu. Mogu samo reći da, da čovjek samo može biti u tom prostoru, u tom dijelu svijeta, samo ponosan što je jedan takav Hrvat ostavio takav trag dolje. Kad sam spomenuo Hrvata i hrvatstvo, otac Gabrić je jako držao do svoje zemlje, do naše Hrvatske. Tim više velika još je veća njegova žrtva jer je daleko od svoje rodne grude poklonio svoj život jednom nepoznatom narodu dakle jednostavno to je jedan, jedna potpuna predanost bogu i samo na taj način se može raditi kako je radio otac gabrić Otac Gabrić je svojim djelovanjem širio vjeru, mnoge ljude i obratio, krstio, osnovao je župu, no ujedno kao da im je vraćao i vjeru i nadu u bolji život i u bolju budućnost. Da. Odjekuje li ta njegova poruka i danas. Da, svakako ta njegova poruka jedna poruka optimizma, poruka jednog, jednog vedrog mediteranca moramo podsjetiti da je otac Gabrić e, Metkovac e, da je donio taj i svakodnevno je nosio taj optimizam sa sobom i širio oko sebe bez obzira kako je teškim situacijama bio, a bilo je strašno teških situacija. Dakle, e, krenut ćemo od tog optimizma koji je vrlo blizak mekalcima. Oni su ljubopitljiv, vedar narod, koliko smo primijetili vole učiti. Zanima ih sve i svašta, pogotovo po, po kontakt sa eto, ljudima iz dalekih krajeva. E, ono što je još svakako recimo važnije, to su oni sasma životni problemi koje je otac Gabrić rješavao. Osnivanjem škola, mladim majstarima koji su završili neke strukovne škole iz svojih izvora je, je kupovao i određene strojeve materijal za izradu, recimo neke, neke šivače strojeve, na primjer. Sve su to bili izvori koje je otac Gabrić prikupljao iz cijelog svijeta, od Hrvata, ali i od drugih naroda, ljudi drugih narodnosti. Vezano uz to, treba reći da je danas u Kumrakaliju djeluje škola koja ima ime, nosi ime oca Gabrića i koji je... Vrlo, naravno vrlo cijenjen a školu vodi osnovao je uh, jedan od uh, učenika oca gabrića dakle to je jedan izraz poštovanja prema, prema tom, tom velikom dijelu poznavao je vrijednost i način izrade nasipa on je na taj način gradeći nasipe otimao uh, uh, prostore koji su bili pod vodom dakle močvarne prostore i uh, isušivao ih dakle stvarao je nove prostore za za uzgoj i sadnju povrća, što je naravno od životne važnosti. Sljedeća stvar, vrlo važna, koju je otac Gabrić naučio lokalnom stanovništvu, to je priprema cigle u ciglanama. Dakle, oni su do dolaska otca Gabrića pekli cigle na suncu. I naravno da to nije kvalitetna cigla. Kad bi Ganges se podigao i poplavio prostor, te kuće su se istopile. To se događalo svakih nekoliko godina. Otac Gabrić je radio ciglane i u okolici, u tom prostoru Bošantija, Kumrakhalija, vidi se na desetke tih malih ciglana kojima je pripreman materijal za gradnju tih kuća. Dakle, slobodan sam reći i u svakoj prilici kažem, narod zapadnog bengala preskočio je stoljeća uz pomoć i u suradnji sa ocem gabrićem ja Vjerujem kako nakon ovih razgovora možemo vidjeti da otac Ante Gabrić može svima nama biti uzor u šiljenju vjere i pouzdanja u gospodina i življenu nade koji možemo pronaći samo u Kristu. Otac Ante jednom je zapisao što znači biti misionar? Znači dati Isusa drugima, dati život za druge. Isus je najveći misionar. Draga je gospa, također misionarka, jedna nam je dala Isusa. Dragi gledatelji, budimo i mi misionari i molimo oca Ante Gabrića za zagovor. Do idućeg susreta srdečan pozdrav.